Gledajte, čovjek se sad iz živog pjeska lovi za bilo koju granu, grančicu da se ne potopi. Dakle, mi smo imali raspravu o tome, niti u HDZ-u, niti u parlamentarnoj većini ne postoji ni najmanje razumijevanje da bi se blokiralo članstvo Finske i Švedske u NATO. Dakle, to smo već rekli nekoliko puta, više tjedana. On je izletio sa tom inicijativom u javnost bez da se apsolutno s bilo kim konzultirao, vjerojatno je to učinio, da napadne nas da smo udbaši, da napadnemo oca da je udbaš, da proglasi nas HDZ-ovce izdajicama, zato da pokrije u svoju rabotu koja se odnosila na pomilovanja. A drugo i najvažnije, cijela ova inicijativa je usmjerena jedino i isključivo kako bi se naštetilo i zlorabilo interes hrvatskog naroda u BiH. To ono što je biti. Ja sam to vrlo jasno kazao čelnicima Hrvatskog narodnog sabora u Bosni i Hercegovini. Čovjek koji nije digao telefon, nazvao bilo koga, poslao bilo koje pismo, vojio bilo kakav razgovor, pokrenuo bilo kakvu iole korisnu i konstruktivnu inicijativu, da ne govorim ovo ranije što je išao Komšiću u kampanje, u zadnje dvije godine, koliko on par mjeseci, predsjednik države, nego naprotiv svim svojim inicijativama u biti isključivo jedino naštetio Hrvatima u Bosni i Hercegovini, a predstavlja se kao veliki zagovaratelj i zaštitnik. Za razliku od nas koji se ovom temom bavimo sustavno, strukturirano, tražimo partnere, tražimo saveznike, jer smo svjesni da se rješenje pravično, pravedno za Hrvate u Bosni i Hercegovini može ostvariti a. dogovorom aktera u Bosni i Hercegovini i b. svega zajedno s Bošnjacima i c. uz potporu međunarodne zajednice.